načinu raspolaganja i gospodarenja prostorima, odnosno imovinom, prvenstveno imovinom Grada Zagreba, koje obuhvaća i nekretnine i pokretnine. Naš predmet interesa su danas nekretnine, posebno one koje su određene strategijom upravljanja imovine Grada Zagreba, koja je donešena prošle godine, dakle 2020. godine, za sedmogodišnje razdoblje. To je vrlo pohvalno s jedne strane, jer do tada strategija upravljanja i raspolaganja imovinom Grada Zagreba nije bila donesena i donesena je na traženje državne revizije. Nažalost, u odnosu na državu koja je 7 godina prije donijela takvu strategiju, Grad Zagreb ozbiljno kasni. Grad Zagreb danas kasni i sa provedbenim propisima te strategije, jer nije bilo dovoljno donijeti strategiju koja je sveobuhvatna i pohvalna, već je trebalo donijeti akcijske planove na koji način sve ono što grad posjeduje sistematizirati i uprihoditi da to bude element gospodarskog razvoja. Dati ću jasne i odredit ću jasne provedbene propise kako bi se prvo uskladila način evidentiranja gradske imovine sukladno državnom registru nekretnina i kako bi ti sustavi bili kompatibilni i registar bio i u Gradu Zagrebu jednak kao i onaj u državnoj imovini. A s druge strane, staviti u funkciju sve one nekretnine koje su danas prazne, zapuštene i neupotrebljive. Tu prvenstveno mislim na poslovne prostore koji su u vlasništvu grada. Veliki dio tih prostora u Ilici, u Vlaškoj, u Maksimirskoj i u drugim dijelovima su zapušteni, neiskorišteni i godinama se jednostavno ne koriste. Takve poslovne prostore treba dati u zakup za 1 kunu na 5 godina svima onima koji imaju gospodarske aktivnosti, imaju ambicije razvijati gospodarske aktivnosti uz uvjet da u prvoj godini dana urede te prostore. Na taj način oživjet će se prostori, uredit će se ti zapušteni prostori, a i obrtnici ili poduzetnici moći će doći do zraka, neće ih opterećivati nekakva skupa najamnina za loše prostore. Tu prvenstveno mislim i na primjer i na tržnice. Kada pogledate tržnicu na Savici, cijeli drugi kat je pun poslovnih prostora koji su prazni, zapušteni, neuredni i niko ih ne koristi godinama. Dakle, takve prostore treba stvarno dati za 1 kunu kako bi se napunili i ispunili svoju svrhu i napunili sadržaj. Danas ti građani ne mogu upisati svoje kuće jer zemljište je od Grada Zagreba. Procedura otkupa tog zemljišta traje po nekoliko godina. Kad postane gradonačelnica, odmah ćemo to dati na prodaju, jer doista Grad Zagreb nema nikakve koristi od tih nekretnina, a može prodajom uprihoditi novce u proračun, a jednako tako omogućiti građanima, vlasnicima kuća, da konačno upišu i riješe svoje imovinsko-pravno stanje i upišu u vlasništvo svoje kuće.